SDP BiH je od sakupljenih sredstava od SDP-ovih poslanika, vijećnika i članova nabavio određenu količinu paketa, prvenstveno higijenskih i zaštitnih sredstava i to uručio po brojnim općinama i gradovima, uglavnom ustanovama koje se staraju o djeci. Solidarnost među ljudima mora postati sve prisutnija. Elvir Karajvić, generalni sekretar SDP-a BiH. U saradnji sa Socijaldemokratskom partijom Bosne i Hercegovine pokušali na način na koji mi možemo da pomognemo ljudima kojima je pomoć najpotrebnija, svakako u ovom selu pomoć je najpotrebnija, kako bi baštinili solidarnost kao jedan od osnovnih postulat čovječnosti i čojstva i nadamo se da će u budućnosti solidarnost sve više prisutna u srcima ljudi, jer je to nešto što povezuje ljude i ovo je danas čin kako mi možemo da pomognemo tim ljudima kojima je pomoć najpotrebna. SDP pokušava pomoći koliko može. U ovim akcijama pomoći učestvuju brojni članovi SDP-a. Nusret Helić, predsjednik općinske organizacije SDP-a Gračanica. SDP je prikupio odgovarajuća sredstva od svojih članova, poslanika, svi oni koji obnašaju funkcije i drugi. Evo da pokaže solidarnost prema prije svega djeci i mnoge općine je podijelio dezinfekciona sredstva, tako i sa selu, znajući da ovdje boravi puno djece, da je prilično veliko sa selo i sa tom pomoći je došao, uručio, valjda će im pomoć u ovom nastojanju da sačuvaju djecu i sebe. U Gračanici su generalni sekretar SDP-a BiH Elvir Karajvić, poslanik SDP-a u federalnom parlamentu iz Gračanice Mujo Hasić i predsjednik općinske organizacije SDP-a Gračanica Nusret Helić pakete uručili SOS dječjem selu Gračanica.